Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ekologija i mi. Bosna i Hercegovina je potpisnica mnogih strategija koje se tiču klimatskih promjena. Međutim, ovdje problem nastaje zato što se većina strategija ne provodi. Klimatske promjene sve su očitije, čak i golim okom. Najbolji primjer su poplave iz 2014. godine, a onda suše koje su našu zemlju pogodile godinu dana kasnije. Rekordno visoke temperature i nizak vodostaj rijeka alarm su za brzu reakciju nadležnih. Najbolje je jasno vidljivo postojanje ili prisustvo posljedica klimatskih promjena po recimo klimatskim ekstremima kao što je recimo poplave koje se desile prije nekoliko godina koje su uzrokovale katastrofalne posljedice sve zbog loše infrastrukture i nespremnosti države da se suoči sa promjenama do koji dolazi, a to je znači povećan broj padavina, promjena temperatura, recimo neki drugi klimatski ekstremi. Ali isto tako kada posmatramo Bosnu i Hercegovinu vidljive su promjene osim povećanih količina padavina, poplava, imamo pojavu suše i u tom slučaju recimo posljedice su vidljive posebno u poljoprivredi, recimo gdje dolazi do povećanog broja sušnih dana, gdje je potrebno organizirati dodatno navodnjavanje i tako dalje, znači sve ono što mogu uzrokovati visoke temperature. Isto tako, recimo kada uporedimo Bosnu i Hercegovinu sada i prije 10 godina, kada smo imali umjerenije temperature u ljetnom periodu, tada nismo trebali klima uređaje, recimo. A sada se više ne može zamisliti život u ljetnom periodu u bilo kakvoj djelatnosti bez korištenja klima uređaja. Samim tim je potrebno nabaviti znači infrastrukturu, drugo potrebno je obezbijediti dodatne izvore energije, dodatne izvore, znači to su dodatni troškovi za privredne subjekte da bi obezbijedili normalne uslove rada. Međutim, posljedice do kojih će dolaziti u narednom periodu zbog klimatskih ekstrema i poplava i suša i hladnoća su velike i naravno za sve se tu treba spremiti i potrebna je podrška državnih institucija jer tu privredni subjekt neće svakako moći podnijeti. Jedan od razloga klimatskih promjena je i nekontrolisana sječa šuma koje su po riječima ekologa pluća našeg ekosistema. Nastupila je jedna neravnoteža na planeti Zemlji i od prije tih 40 godina faktički imamo terminologiju pojave efekta staklene bašte, globalnog otopljavanja, imamo poremećenu klimu na planeti Zemlji, imamo nenormalna ljeta, zime, poplave, klizišta i tako dalje, te prema tome moramo da shvatimo da moramo više učiniti na očuvanju šumskih ekoloških sistema, moramo više učiniti na organiziranju planskog pošumljavanja naših goleti i brda kako bi faktički vratili odjeću prirodi, a to su šume. Problem također predstavlja spora reakcija vlasti koji problemu klimatskih promjena pristupe samo onda kad se problem već desi. Naša država se brani nedostatkom sredstava i očekuje da to neko drugi riješi. Ne želi ili ne može da preuzme odgovornost za stanje koje se desi u državi. Međutim, oni moraju imati sopstvene programe i vizije šta se sve može dogoditi i organizirati podršku svojim privrednim subjektima, ali i građanstvu. Kada pogledamo posljednje najveće nepogode koje su povezane sa klimatskim promjenama su poplave koje su desile 2014. i u razgovoru sa građanstvom se vidi veliko nezadovoljstvo i nizak nivo podrške od strane i državnih institucija od najnižeg do najvišeg nivoa, jer ja stičem dojam da su oni očekivali isključivo državne institucije pomoć od međunarodne institucije, međutim međunarodne institucije imaju i drugih prioriteta, tako da im Bosna nije jedina država gdje pomažu i uglavnom se uskrati ta pomoć krajnjim korisnicima, to su građanima koji su ugroženi. Smanjenje broja termoelektrana kao najvećih zagađivača također je način preventivnog djelovanja i suprotstavljanja negativnim efektima uzrokovanih klimatskim promjenama. Umjesto toga treba se bazirati na proizvodnju energije hidroelektranama i vjetroelektranama.
Znači, mi imamo obavezu da ograničimo emisije CO2 prije svega i recimo kako Evropa ide ka dekarbonizaciji u narednom periodu, Bosna i Hercegovina ide ka tome da proizvodi što veće, još mnogo veće količine CO2, a to je vidljivo kroz plan izgradnje energetskih postrojenja, jer trend u svijetu je smanjenje proizvodnje energije iz fosilnih goriva, a mi sve baziramo na tome, tako da planiramo veliki broj, znači izgradnju velikog broja termoelektrana koji će svakako negativno utjecati na globalne emisije CO2. Da se radi o veoma važnom i zabrinjavajućem podatku pokazuje i činjenica da su naučnici širom svijeta upozorili da će zbog efekta staklene bašte svake godine temperatura biti sve veća, te se ekspresno upustili u traženje načina za rješenje ovog globalnog problema. Na samom početku možete nam reći šta su to klimatske promjene? Klimatske promjene su u stvari promjene u cijelom sistemu atmosfere, odnosno cijelom sistemu zemljine kugle, koje ukazuje na promjene ne samo u klimi, nego i u svakodnevnom životu. Sve te promjene nas dotiču u svakodnevnom životu. Dakle, to nisu promjene samo srednje temperature zraka, kako se u medijima ukazuje, promjene za 1,1, 1,5 stepeni Celzijusa, ili kada su u pitanju količine padavina za 5%, padavine ili su više ili su niže u odnosu na prosjek. Klimatske promjene možemo nazvati promjene cijelog sistema koji utiče i na klimu, vrijeme, pa i svakako ljude i ljudski život na ovoj zemlji. A zbog čega nastaju klimatske promjene? Naučna zajednica je saglasna da su klima, odnosno klimatske promjene, ubrzano mijenjaju pod utjecajem čovjeka. Ali klimatske promjene nisu nastale pod utjecajem čovjeka, one su samo ubrzane. Fluktuacije klime su poznata pojava, pa možemo je vrlo jednostavno objasniti tako da smo prije 10.000 godina na ovom području imali ledenu dobu. Mi smo trenutno u jednom interglacijalu, odnosno u periodu između dva ledena doba. Ali ono što treba naglasiti da je čovjek svojim djelovanjem ubrzao te klimatske promjene, pa imamo ne prirodne promjene u klimi, nego promjene koje nisu tako prirodne, odnosno ubrzane su, i njihov intenzitet je daleko veći nego što bi bio da su te promjene samo pod utjecajem prirode. Na koji način možemo mi kao obični pojedinci, ljudi, uticati na klimatske promjene, dakle na te ružne stvari koje i posljedice klimatskih promjena? Nažalost, klimatske promjene dešavaju se mimo običnog čovjeka, odnosno svi mi utičemo na ubrzanje klimatskih promjena, ali smo nemoćni da kao pojedinac utičemo na globalnu klimu. Ono što treba naglasiti da moramo biti osviješteni za našu prirodu, prije svega moramo paziti na prirodu, upravo utjecaj čovjeka na prirodu je doveo do ubrzanja klimatskih promjena. Ali mi kao pojedinci se možemo prilagoditi što prije svim promjenama klime, odnosno posljedicama koje donose te klimatske promjene, kako bismo izbjegli neželjene efekte pa možemo navesti i da budemo spremni na velike poplave da bismo izbjegli ljudske živote i smanjili te štete. To je adaptacija na klimatske promjene. Dakle, svi mi moramo se prilagoditi klimatskim promjenama, ali i dalje ne smijemo nekontrolisano zagađivati našu okolinu, odnosno moramo biti osviješteni, prirodno osviješteni, kako bismo spriječili i dalje ovaj ubrzani efekat na klimu i klimatski promjen. Koji su najveći zagađivači prirode? Pa svakako najveći zagađivači su i najrazvijenije industrijske zemlje na zemlji. To su prije svega Sjedinjene Američke Države, Kina, Indija i ostale velike industrijske sile. Mi kao mala zemlja vrlo malo utičemo na promjenu klime, ali i naša industrija svakako utiče na zagađenje atmosfere, a to zagađenje atmosfere znači i povećanje koncentracije CO2 i drugih negativnih, odnosno stakleničkih plinova, što doprinosi još većoj ubrzanom djelovanju na klimu.
Tako da i mi utičemo na promjenu klime, ali mi smo jako mala zemlja i jako malo industriju imamo. Tako da neuporedivo više zagađuju visoko razvijene zemlje sa svojim industrijama i aktivnostima na ekonomskom planu. Ali činjenica nekako da se posljedice klimatskih promjena osjećaju i ovdje u Bosni i Hercegovini. Da li smo mi kao društvo uključeno u borbu protiv klimatskih promjena? Svakako da osjećamo i mi tu promjene klime, odnosno posljedice klimatskih promjena. Mi kao društvo, odnosno Bosna i Hercegovina kao država, uključena je u sve međunarodne aktivnosti kako bi spriječila ili možemo reći kako bi izvještavala o klimatskim promjenama na području Bosne i Hercegovine. Pa tako imamo objavljeni prvi i drugi nacionalni izvještaj o klimatskim promjenama, treći treba da se objavi. Imamo i strategiju niskokarbonskog razvoja i odnosno adaptacije na klimatske promjene, tako da mi kao država smo učinili puno toga kada su pitanje klimatske promjene na papiru. Ali ono što treba naglasiti je da sve strategije tek imaju smisla kada se one i provedu kroz akcijone planove. Tu nastupa jedna stanka od Bosne i Hercegovine, odnosno mi kao država smo malo uradili da se adaptiramo na klimatske promjene ili da spriječimo ubrzano djelovanje ljudi na klimatske promjene. Tako da radi se puno toga kada su u pitanju klimatske promjene i radi se puno toga da bi se spriječilo dalje zagađenje. Svjesni smo koliko se klima promijenila u Bosni i Hercegovini, imamo i scenarije, budući scenarije razvoja klime na ovom prostoru za narednih 100 godina i kao takva mi smo spremni kao država, spremni smo na sve nedaće koje nas očekuju zbog klimatskih promjena, ali da se moramo prilagoditi i da moramo kroz akcijone planove te sve strategije, odnosno sve planove provesti, moramo što prije to uraditi kako bismo izbjegli sve veće i veće posljedice koje imamo zbog klimatskih promjena. Rekli ste da će doći do nekih promjena i u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju klima kroz narednih 100 godina. Koje su to promjene koje bi nas eventualno mogle očekivati? Prema scenarijima koji su izrađeni u okviru prvog, drugog i trećeg nacionalnog izvještaja, ukazuje se da će temperatura neravnomjerno porasti na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine u odnosu na predindustrijski period. Tako i kada su u pitanju i padavine, i one će se promijeniti u pozitivnom smislu, ali ne tako drastično kao u drugim dijelovima zemlje. Ali taj porast temperature od nekih 1 stepen Celzijusa ovako možda ništa ne znači. Vrlo mali porast od 1 stepen ima strašne posljedice kada su u pitanju ekstremne meteorološke pojave. Pa imali smo 2014. strašne poplave, historijske poplave. 2015. je bila katastrofalna suša. Upravo je to posljedica koje donosi klimatski promjen. Na to moramo se adaptirati. U budućnosti još će temperatura ići u plus. Porast temperature se očekuje, a porast temperature se očekuje još više u prilaznim godišnjim dobima. Tako, to je isti slučaj i sa padavinama. Padavine će neravnomjerno porasti na prostoru Bosne i Hercegovine, zavisno od regije. Taj porast je vrlo mali, ali on je 5% u odnosu na višegodišnji prosjek. Ali režim padavina, odnosno način na koji sva ta količina padavina u toku jedne godine padne je drastično promijenjen. Pa imamo da se u jednom mjesecu, u 2 decembra za redom, 2016. i decembar 2015. je ekstremno sušan bio. Na području Bosne i Hercegovine bilo je mjesto gdje nije zabilježeno ni kap kiše. Količine padavina koje su se mjerili u ta 2 decembra kretali su se od 5 do 10 mm padavina, a u Hercegovini količina padavina koja je normalna za taj mjesec je 150 do 200. Sad se može sagledati koja je to promjena, ali na godišnjem nivou to je se uklopilo u tu promjenu od 5%. Međutim, taj režim je strašno, strašno promijenjen i on drastično utječe. Pa imamo slike jezera u Hercegovini. Svi smo svjedoci da jezera u Hercegovini nisu imala dovoljno količine vode, pa smo imali one strašne slike svih jezera na tom prostoru. Upravo je to posljedica nedostatka padavina u tom periodu godine. Kada se očekuje najveća količina padavina, padavine su izostale.
ali na godišnjem nivou one su sasvim, približno su normalne, odnosno na referentni period 61. i 90. Na svjetskom nivou nekako pojavili su se i skeptici koji tvrde da te klimatske promjene nije baš tako kao što jedan dio naučnika tvrdi, nego da su one sastavni dio prirodnih promjena. Pa nekako sad vidjeli ste vjerovatno i ove nove uredbe predsjednika Amerike koji nekako sam ne vjeruje u to i mijenja koncept koji je do sada bio. Što mislite o svemu tome? Da li ti skeptici imaju uporište u nauci? Uvijek su postojale dvije teorije kada su u pitanju klimatske promjene. Oni koji ukazuju da se klimatske promjene ubrzavaju pod utjecajem čovjeka i oni koji ukazuju da su te pojave više prirodne nego pod utjecajem. Međutim, u posljednje vrijeme sa novom administracijom u Sjedinjenim Američkim Državama ova druga strana je dobila na snazi. To je ono što je treba zabrinuti sve nas. Da klimatske promjene imaju uporište, dokaz je Pariški sporazum, odnosno ugovor koji su sve vlade svijeta usaglasile se, još ga nisu svi ratificirali, ali svi su se usaglasili da klimatske promjene postoje i da je cilj da spriječimo taj porast temperature na 1,5 stepeni Celzijusa. Dvojbe nema, klimatske promjene su tu i mi smo svjedoci klimatskih promjena, posljedica tih klimatskih promjena, a skeptici imaju uporište tek u politici. Kada dođe se do političkih odluka, odnosno do nekih drugih odluka koje se ne tiču nauke i prirode, te odluke imaju strašne posljedice po nas, ali one su prije svega po meni političke odluke, ne naučne i naučno utemeljene. I na samom kraju možete poručiti našim građanima šta je to što oni svojim djelovanjem mogu raditi u zaštiti okoline? Pa da čuvaju ovo što imamo, da sačuvamo. Bosna i Hercegovina ima prelijepu prirodu. To što imamo moramo sačuvati i što je više zaštititi područja koja su tu, koja imamo. Ono što je degradirano trebamo vratiti u prvobitni položaj. Upravo je cilj sprečavanja, odnosno sprečavanja još većih posljedica klimatskih promjena jest vratiti se na taj prirodni sistem. Planeta Zemlja se mora vratiti u taj okvir, prirodni okvir promjena klima. Klima će se promijeniti bilo čovjeka ili ne. To je, imamo i dokaz za to. Kroz ledena doba i među periode između ta dva ledena doba, to su očigledni dokazi da se klima mora mijenjati na planeti. Ali ono što mi možemo uraditi jeste da sve više i više djelujemo na prirodu, tako da vratimo te klimatske promjene u prirodni okvir, a ne da ih i dalje ubrzavamo kako danas radimo. Hvala vam puno. Hvala vam. Posljedice klimatskih promjena najviše osjećaju biljne i životinjske vrste. Neke od kopnenih i vodenih životinjskih i biljnih vrsta već su promijenile staništa. Ona koja nisu i većini njih prijeti opasnost od izumiranja. Klimatske promjene pogodit će cijelu Europu. Ipak neki njeni delovi, posebno jug, jugoistok, priobalna područja i poplavne doline, bit će žarišta u kojima će negativne posljedice biti najizraženije. Klimatske promjene će evropskim zemljama doneti podizanje nivoa mora, ekstremno vrijeme poput učestalih intenzivnijih toplinskih valova, požare, poplave, suše i olujne nevreme. Turističke sezone i navike na Mediteranu promijenit će se drastično jer će leta postati prevruća, a mogu se očekivati i nove zarazne bolesti i napetosti oko vode koja će postati važan resurs, upozorava Evropska agencija za okoliš u svom novom izvješću. Popis opasnih posljedica posebno je dug za sredozemna i priobalna područja. Iz godine u godinu obaraju se stari rekordi u temperaturama, nivoima mora, te u smanjenju površina arktičkog leda i snijega uopšte. Uzorci oborina menjaju se, tako da vlažna područja postaju još vlažnija, a suha još suša. Istovremeno, ekstremno vrijeme postaje sve učestalije i izraženije. Klimatske promjene nastavit će se još mnogo decenija koje dolaze. Nivoi klimatskih promjena i njihovih posljedica zavisit će o učinkovitosti promjene globalnih sporazuma, o smanjenju emisije staklenih plinova, ali i o osiguravanju odgovarajućih strategija, prilagodbe i politika za smanjivanje rizika trenutnih predviđanja klimatskih ekstrema.
Neki severni delovi kontinenta od ovog zatopljavanja mogli bi profitirati, jer bi toplija klima mogla poboljšati uvete za poljoprivredu, međutim veći deo Evropske unije imaće samo štete. Suša će uzrokovati smanjenje poljoprivrednih prinosa, ali i biološke raznovrsnosti. Voda će postati dragoceni resurs oko kojeg bi se mogle stvarati ozbiljne regionalne napetosti. Također je za očekivati da će se početi javljati zarazne bolesti karakteristične za toplije krajeve. Brojne morske i kopnene životinje već sada migriraju prema severnim krajevima. Taj će trend u decenijima koje dolaze postati još izraženiji. Moderni automobili više nisu prijetnja okolišu. Automobilska industrija se poslednjih 10 godina istaknula brojnim inovativnim rešenjima koja su značajno pridonela smanjenju negativnog uticaja na okoliš i emisiju ugljendioksida. Najveći napredak učinjen je sa najvećim neprijateljem okoliša, klasičnim motorom sa unutrašnjim sagorevanjem. Upotrebom sofisticiranih tehnologija, izravnog ubrizgavanja goriva, novih i lakših materijala u samoj konstrukciji delova motela, naprednih elektronskih mozgova koji reguliraju njihov rad te posebnih filtrova ispušnih plinova, benzinski i dizelski motor tokom posljednjih 10 godina učinili su kvantni skok u odnosu na neusporedivo rastrošnije i po okoliš pogubnije motore koji su pokretali starije automobile. Osim što su znatno snažniji, današnji motori višestruko su ekonomičniji. Prosečne emisije ugljendioksida najnaprednijih automobila kreću se oko 100 grama po kilometru, a potrošnje goriva između 3 i 5 litara na 100 kilometara, što predstavlja višestruko manju vrijednost nego ranije. Alternativni pogoni također su deo budućnosti automobila, iako su, na primjer, hibridni automobili nekad bili impresivni. Posljednjih godina ih zasenjuje spomenuti napredak i jednostavnost klasičnih motora, čija je emisija ugljendioksida gotovo ista. Hibridni automobili, međutim, danas ipak služe kao korisna stepenica prema sljedećem velikom koraku i evoluciji automobila – elektrifikaciji. Premda su još uvijek rijetkost na cestama, električna vozila su definitivno deo budućnosti, a to potvrđuju i sve veći broj velikih proizvođača koji nude modele na struju temeljene na postojećim automobilima sa uobičajenim motorima. Jedini ograničavajući faktor u daljem napretku i prodajnom uspehu električnih automobila jeste tehnologija baterija, no očekuje se da će tokom sljedećeg desetljeća i ona napredovati. Abu Dhabi je došao na ideju koja se na prvu čini kontradiktorna. Koristiti otpadnu morsku vodu za uzgoj biljaka od kojih se proizvodi biogorivo u pustinji. Projekat je trenutno u testnoj fazi, no ako rezultati budu zadovoljavajući, a realizacija se pokaže produktivnom, na ovaj način bi se kružnim procesom riješilo nekoliko ekoloških izazova. Uzgoj riba u Abu Dhabiju je važan izvor hrane, no nusprodukt industrijskih farmi riba su otpadne vode bogate nutrijentima. Puštanjem tih voda u okean dolazi do pretjeranog cvjetanja i rasta invazivnih morskih algi. Rezultat su toksini koji mogu naškoditi ljudima i lokalnoj flori i fauni. Sa druge strane, ti nutrijenti se mogu koristiti za uzgoj korisnih biljaka. Voda čije nutrijente su iskoristili halofiti preusmjerava se u šum mangrova kako bi se uklonili zadnji tragovi nutrijenata prije nego se ostaci vode vrate nazad u more. Mangrove obogaćene preostalim nutrijentima iz otpadnih voda upijaju ugljik iz atmosfere te time pomažu u borbi protiv klimatskih promjena. Ukoliko se pokaže da je ovakav pristup moguće održati, rezultati bi bili čišće more, iskorištavanje pustinja, korištenje morske vode, te smanjenje emisije ugljendioksida i utjecaja na klimatske promjene. Površina leda što prekriva Arktički okean bila je zimus najmanja u zadnjih 38 godina, što je novi znak da se klimatske promjene ubrzavaju, upozoravaju naučnici. Arktički led na vrhuncu zime ima najmanju površinu i to treću godinu za redom, otkad su 1979. godine počela satelitska mjerenja, saopštili su NASA i Američki institut za snijeg i led. Ovo nije neočekivano, budući da je 2016. godina bila najtoplija godina do sad izmjerena na planeti, obilježivši treću najtopliju godinu zaredom. Takvo nešto nije viđeno od 1880. godine, kada se temperatura počela mjeriti.
Led na Arktiku u zimsko vrijeme imao je površinu 14,42 miliona kvadratnih kilometara, što je najveća površina u 2017. godini, jer će se sa dolaskom proljeća početi topiti. U 2015. godini najveća površina leda bila je 14,51, a naredne godine 14,52 kvadratna kilometra. Naučnici tu pojavu pripisuju veoma toploj jeseni i zimi sa temperaturom na površini Arktičkog okeana 2,5 Celzijusova stupnja. Tako tanak led na početku toplog dijela godine najavljaju mogućnost novog rekorda u najmanjoj površini leda. Najmanja površina leda prvi put je privukla pažnju naučnika 2005. godine, kada je pala na neviđeno nisku razinu. Sličan fenomen je zabilježen na južnoj poluci, gdje je plutajući led na Antarktičkom okeanu dosegnuo do sad najmanju površinu od 2,11 kvadratna kilometra. No površina leda na Antarktičkom okeanu je jako promjenjiva, ističu naučnici, podsjećajući da je njegova najmanja površina dosegla istorijski rekord prije samo 2,5 godine. Sat planete Zemlje je akcija koja je pokrenuta u Sidneju 2006. godine. Za cilj ima da se podsjetimo svake godine u isto vrijeme jedan sat koliko nam je bitna planeta Zemlja. 10. jubilarni sat za planetu Zemlju obilježila je i Bosna i Hercegovina. Grad Mostar je ove godine podržao globalnu akciju gašenjem svjetla na Starom mostu. Na ovaj način simbolično dajemo doprinos u sprečavanju klimatskih promjena. U 2016. godini 8. smo zapravo potrošili sve resurse za tu godinu koju se mogli obnoviti, a znači eto ostala četiri mjeseca živimo na krediti i uzimamo nešto što zapravo je nepovratno gubimo. Klimatske promjene su vidljive. Razočaravajuća činjenica je da čovjek toliko malo zna i toliko malo je svjestan posljedica. Ljudski faktor mnogo utječe na klimatske promjene. Emisijom stakleničkih gasova, narušavanjem šuma, pravljenjem klizišta, rezanjem, sve su to stvari koje su ovdje području neophodno i pokazalo se, svi modeli govori da će ovdje biti ili kiše ili sunca, neće biti onoga umjerenog kontinentalnog klime koja je bila ovdje. Prinosimo jednostavno ne samo ono opštem jačanju svijesti, nego i konkretno rješavanju nekih problema u određenim područjima i sigurno da ovi posljednji projekti koji rade naše dvije institucije, znači Federalni hidrometeorološki zavod i Republički hidrometeorološki zavod, doprinese tome. To su kroz dva projekta, jedan koji se odnosi na sušu, a drugi koji se odnosi na ranu najavu nepogoda. U svrhu obećanja i ostvarenja ciljeva vrlo je važno rano djelovanje. Pariški sporazum stupit će na snagu 2020. godine. Konkretne mjere koje zemlje provode prije te godine bit će odlučujuće o sposobnosti da zaustave klimatske promjene i negativne učinke koje su već uzele maha. Nauka je jasna o tome. Moramo djelovati odmah kako bi ograničili porast temperature do 1,5 stepeni Celzijusa u odnosu na temperaturu predindustrijskog doba. Toliko u ovom izdanju emisije Ekologija i mi. S vama smo ponovo u subotu u 12.30.